Nakon pokretanja odborničke inicijative, pitanja i prikupljanja preko 300 potpisa, danas možemo da kažemo da će ovaj dio Paprikovca kod ulice Davida Štrbca i Fruškogorske s ovim dijelom Petrićevca biti zauvijek propisno povezan. Što znači da će mještani sa jednog dijela i drugog dijela naselja moći da normalno putuju i da brže dođu. Mi smo zadovoljni što su nadležni prepoznali ovu inicijativu, ujedno smo zahvalni. Evo vidite, na primjer, ovaj automobil, on danas sada nepropisno ide. Za svega 3-4 dana propisno će mještani moći da putuju sa jednog dijela na drugi dio naselja i grada. Napominjem da smo nadležnim zahvalni, ali ujedno smo i mnogo zahvalni mještanima, prije svega koji su učestvovali u ovoj peticiji, koji su dali preko 300 potpisa i oni će biti danas i srećni i zadovoljni. A mi smo ponosni jer smo radili još jedan dobar potez, još jedno konkretno djelo i ostaje samo da nastavimo dalje. Evo vidite, ovo je ovaj dio koji će biti proširen i tu će auto moći da se mimoići. Ova ulica će neće biti jednosmjerna, nego dvosmjerna. Nastavljamo dalje još jače, brže i bolje. Idemo, vidimo se.